Lijepo smo društvo, Marija Tičinović, Antonio Ivančić i trener Krunoslav Rendulić koji će pomoći odgovorima. Mario, prije svega čestitke na osvojenom naslovu prvaka i na velikom priznanju od najvjernijih navijača Zrinjskog Ultras. Čekaj malo, a mi ništa. Ništa, evo ovako, došla je pomoć, evo, slobodno. Dobar dan. Šefe, reste, evo, jesam zaslužio tu nagradu? Jesi, bio je najborbeniji i najozljeđivaniji, tako da je zaslužio svakako. Dobro, ali zašto sam danas počeo s klupe? Zato što da sam znao da će ovaj biti uručenje nagrade prije, onda bi igrao, ovako nisam imao informaciju, nažalost. A šta niste javili to prije? Ja moram s klupe počet, nije u redu. Bitno je da se završio, ajde. Uglavnom, čast mi je što sam dobio, očito su navijaštvo prepoznali, ali evo već 4 godine, malo sam ljut, jer već 4 godine, treba sam to davno dobiti, ali oprošću im, šta ću od njih. Ja, Nemanja, tu je pehar kao nagrada za trud i rad cijele sezone, cijele momčade Zrinjskog. Jeste, na početku smo stvarno imali jedan cilj da ga pokušamo, uspjeli smo u 2 cilja, tako da presreći smo i samo evo današnjom pobjedom smo nekako upotpunili sve dobre partije i mislim da je ovo sve što smo radili evo proteklih godina dana veoma zasluženo. Petre, Zrinjski danas potvrdio nastup prvaka, veliko slavlje pred navijačima, dvostruka kruna je tu. Pa evo, to smo stvarno svi jedva čekali, jer ligu smo već prije obezbijedili i stvarno samo smo čekali taj trenutak kad ćemo dići pehar. Evo, to je došlo odmah nakon toga kupa, pa je nekako još bolji je dojam, jer prije 3 dana smo već jednom imali proslav, pa evo i danas, tako da stvarno svaka čast mojoj ekipi, stručnom stožeru, svima u klubu, od vas, od svih, stvarno, ne znam da nekoga ne izostavim, stvarno ovo smo svi zajedno radili, čestitam svima na ovom. Novi nastup prvaka za tebe u dresu Zrinjskog, novo slavi, neki ovih dana se non stop slavi. Pa evo, hvala Bogu, već 2 godine zaredom, mislim, nije lako 2 godine zaredom i to par kola prije osvojiti, ali evo, jedan trener dolazi, drugi trener, nadamo se da će sljedeće godine biti tako. Treći trener. Treći trener, neka. Antonio, koliko ti znači ova prva titula naslov prvaka u dresu seniorske ekipe Zrinjskog? Ovo je moja druga titula, da vas ispravim. Puno mi znači ova titula na domaćem terenu u Čitku. Tu sam ja domaće dijete, ipak mi je baš srce drago. Tu si najmlađi u ekipi, kako ti izgleda momčad, koliko ste uspjeli ovi stari iskusni igrači prihvatiti u momčad? Momčad je savršena stvarno i igrači su me baš odlično prihvatili, nemam nikakve tu dileme. Antonio, došao si u Zrinjski i nakon nekih par mjeseci osvojio nastup prvaka Bosne i Hercegovine, tu je i trofej kupa. Pa da, evo, baš sam sretan, kad sam dolazio ovdje, bila su visoka očekivanja i od cijele ekipe i od mene i ja od samog sebe i ispalo je bolje nego što sam očekivao. Ovo ni u najboljim slovima sigurno ne bi prišetkivao, ali eto, ispalo je savršeno, tako da sretan sam i ponosan na ovu ekipu. I znao je kad dođe ovdje da će osvojiti, to je normalno. Jeste li svjesni što ste učinili, bit ćete upisani zlatnim slovima u povijesti Hrvatskog sportskog kluba Zrinjski s obzirom na dvostruku krunu? Možda smo minimalno, međutim, kada prođe neko vrijeme, mislim da ćemo tek vidjeti kakav je ovo rezultat, kakav je ovo, mislim, dupla titula i moja prva u karijeri, tako da veoma sam ponosan. Imao si potporu sa tribina od tvoje obitelji, koliko ti znači njihova potpora? Pa mnogo mi znači, stvarno, kad dođu na utakmicu, dođu da me bodre, da me gledaju i to meni daje još dodatni motiv da pokažem što bolje sebe i to. I mi smo svi sretni i ponosni na ovu ekipu. Sljedeći zadatak, odnosno očekivanja navijača Zrinjskog, je napraviti evropski iskorak. Pa da, eto, to je sad sljedeći cilj. Uvijek se treba zadavati neke nove ciljeve, tako da se ima za šta igrati, da imamo još veće ambicije, a nama je ambicija sljedeća je igrati Europu. I tako da, eto, imamo sad još jedno kolo i onda malo odmor i onda krećemo još jače za Europu. Pa slažem se, evo, u našoj državi smo uspjeli raditi sve praktički, osvojiti ligu i kup, to je 2 natjecanja koja imamo. Nastavit ćemo sad dobro se odmoriti i napraviti iskorak u Europi. Pa nadam se da ćemo ispuniti njihova očekivanja i da ćemo ući u grupnu fazu Europe. Ma mi prvo očekujemo jedan dobar odmor, stvarno smo onako istrošeni, napola povrijeđeni, dobro će nam doći odmor, a onda ćemo naravno od priprema, a naravno da nam je cilj Europa i da što bolje prođemo i ako nam se ukaže prilika da uđemo isto i prvi u istoriji. Mario, želimo igrati grupnu fazu konferencijske lige, prošle godine bilo je umalo što kažu u posljednjih trenucima gol primjen od ekipe Slovana, sada je vrijeme da se to napokon ostvari. A je, mislim da imamo kvalitetnu ekipu i da nismo pokazali sve što znamo i normalno uz našeg trenera bit će to još bolje. Šefe, šta vi na ovo kažete?
Pa tiče, uz to što je dobio nagradu za najborbenijeg igrača, treba dobiti nagradu za najšaljivijeg igrača. On je ovako, vic maher. Ali slažem se što je, sa svim što je rekao, naravno da je naš cilj sljedeći pokušati iskoračiti u Europi. Dobro, treba vam jedan takav i u slučionci za vice. Pa naravno, uvijek je dobra atmosfera, je temelj svega, tako da s dobrom atmosferom sve je lakše. I kad sam ozlijeđen me vode. Hvala vam, sreće, uživajte. Hvala.